I na početku emisije pozdravit ćemo ovdje s nama u studiju predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine, gospodina Marinka Čavaru. Dobar dan, dobro vam došli prvi put u ovoj sezoni. Dobar dan, hvala na pozivu i pozdrav svih gledatelja. Gospodine Čavara, evo, kako rekoh u najavi, čini se da se diplomatska ofanziva evo, Amerikanaca pa i svih nekih drugih stranih ambasada nastavlja sve uslijed ove, tako kažem, političke krize i svega što se dešava kod nas posljednjih mjeseci. Matthew Palmer, Anđelina Einhorst danas bi trebali da doputuju ovdje u Bosnu i Hercegovinu. Za sutra su najavljeni i sastanci, između ostalog trebali bi se sastati i s vama. Pa ono što ste rekli, pozitivno je to da napokon ono što sam stalno prizivao da razgovor, dogovor između svih strana u Bosni i Hercegovini uz potporu ili medijaciju, da kažemo, svih prijatelja Bosne i Hercegovine, predstavnika Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije, itekako je dobro došlo. Jasno da je jedna tenzija koja je stvorena u društvu, u političkim odnosima, počela, da kažemo, da prijeti, da eskalira i da već ljudi razmišljaju, i običan čovjek, ali isto tako i drugi koji se bave pitanjem sigurnosti i svega ostalo, da razgovaraju da li će biti rata, neće biti rata i tako dalje. Mislim da je ovo jedna dobra poruka, da jedna ofanziva diplomatska koju ovo predvodi Sjedinjene Američke Države, da i ovi razgovori koji se vode u susjedstvu sa predsjednicima država Hrvatske i Srbije, da u te razgovore su uključeni svi, evo da kažem, predstavnici konstitutivnih naroda i određenih političkih opcija, mislim da ohrabruje i da na taj način mislim da trebamo doći do rješenja i ovih političkih odnosa u Bosni i Hercegovini, a isto tako ono što nam je zadaća već od ranije, što smo preuzeli kroz Mostarski sporazum, a to je da smo realizirali sporazum u prvom dijelu po pitanju izbora u gradu Mostaru. Drugi dio sporazuma iz Mostara od prošle godine 6. mjeseca, trebamo smo završiti u 6. mjesecu ove godine, nismo realizirali, to izborna reforma koja bi trebala riješiti dva osnovna problema, to je rješenje presuda suda iz Strasbura i odluke suda Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o legitimnom predstavnom zastupanju u Bosni i Hercegovini, jer smo u situaciji, znači, da imamo jedno narušavanje odnosa konstitutivnih naroda koji su, čija ravnoteža je uspostavljena u Washingtonu i Daytonskom mirovnom sporazumu, a onda vidimo da već nekoliko izbornih ciklusa, da kažemo, krade se član predsjedništva hrvatskom narodu, pa se kradu članovi kluba Hrvata u Domu naroda i tako dalje i tako dalje. Jasno da to moramo vratiti na jednu normalnu poziciju odnosa oni koji zajedno žive u Bosni i Hercegovini, koji su konstituirali, stvorili Bosnu i Hercegovini kroz ove dva sporazuma i rješavanje tih odnosa, mislim da ćemo doći do nestabilnih odnosa i onda stvaranje uvjeta da ispunjavamo sve one uvjete koje nam postavila Evropska unija kako bi postala zemlja kandidatkinja kao na putu za priključenje Evropskoj uniji, a naravno ono što je najvažnije je stvaranje uvjeta za puno bolji život na prostoru Bosne i Hercegovine. Koliko je sada to moguće uzimajući u obzir sve ovo što sad spominjete, naravno što uzimajući u obzir retoriku koja je itekako aktuelna i ne nimalo lijepa onako što se spominje, spomenuli ste i vi te riječi koje među narodom se pa skoro evo više i ne šapuću. Da. Pa o tom i govorim, znači da je prevažno da je ova počela jedna ofanziva razgovora koja mora uroditi nekim rezultatom, mislim pozitivnim. I jasno da ono što je nagovješteno, što ste vi rekli u uvodu, znači da su predviđeni razgovori sa političkim liderima i sa izaslanstvima političkih stranaka sutra tijekom dana, pa vjerojatno nastavit će se i narednih dana. Ja se nadam da će to doprinijeti jednom konsenzusu dogovora oko prvenstveno izborne reforme, ali isto tako konsenzusu dogovora oko načina funkcioniranja institucija Bosne i Hercegovine. Ja smo svjedočili, znači, da određene političke opcije javno to govore i kroz medije, kako su ovladali izbornim povjerenstvom, kako su ovladali tužiteljstvom, kako su ovladali sudom Bosne i Hercegovine, kako su ovladali obavještajnom službom, kako su ovladali federalnom upravom policije, kako su ovladali federalnom televizijom i tako dalje. Onda to stvara normalno kod predstavnika drugih naroda potrebu za odgovorom. Znači, ako neko u ovoj državi u kojoj trebamo upravljati ravnopravno sva tri konstitutivna naroda, imati jednaka prava koja je utemeljena na Daytonskom i Washingtonskom mirovnom sporazumu, onda jasno mora tražiti odgovarajući reakcija kako se zaštititi od jednostranačkog ili, da kažemo, jedne osobe ovladavanja tim institucijama. To se javno govori u medijima, tako da to nije moje nagađanje, to smo svjedočili kroz medije. Tako da tu moramo stvoriti jedan ambijent da institucije države moraju biti prvenstveno u službi pravne države, u službi osiguravanja ravnopravnosti konstitutivnih naroda i na kraju prava svakog stanovnika, žitelja, građana, kako god hoćemo reći, u Bosni i Hercegovini na jednak pristup zakonima i pravima koje vam pripadaju ili kao članu kolektiviteta, kao pripadnost narodu, a isto tako kao pojedincu u sustavu pravne države Bosne i Hercegovine. Ili to ovladavanje u stvari bio odgovor, odnosno način na koji je odgovorio član predsjedništva Milorad Dodik, za kojeg ste rekli da je bio na neki način isprovociran, pa je sada sve došlo do ove situacije. Pa vidite,
ja sam rekao isto tako da nije pravedno napravljen Dejtonski mirovni sporazum, da je napravljeno dva entiteta, tri konstitutivna naroda i evo distrikt Brčko naknadno, jer to nije korektno. Znači, ako imamo tri konstitutivna naroda, treba smo imati tri entiteta. Međutim, u situaciji kako smo, jesmo sada, znači moramo poštivati postojeće odredbe Ustava i Dejtonskog mirovnog sporazuma koji smo svi zajedno potpisali, pa i Vašingtonskog sporazuma, bez obzira što je visoki predstavnik sebi uzeo za pravo da mijenja Ustav Federacije, pa polovično pri primjeni odluke Ustavnog suda o jednakoj zastupljenosti, odnosno jednakim pravima konstitutivnih naroda na čitavom prostoru Bosne i Hercegovine, jasno da onda takva jedna situacija u kojoj neko jednostrano, jednostranački ili u svrhu jedne ili male grupe ljudi ovladava državnim institucijama, onda se mora naći odgovor kako zaustaviti to, odnosno kako zaštititi i poziciju svog naroda, ali isto tako, evo ako hoćemo i domoljubno, kako zaštititi svoju državu da ne postane država jednog lica jedne stranke. Na tome, ona nije tako uspostavljena u Dejtonu, ona je uspostavljena kao država jednakopravna, potpuno jednakopravna tri naroda i to svjedoči presuda Ustavnog suda iz 2000. godine po zahtjevu pokojnog Alije Izetbegovića, znači da sva tri naroda budu jednakopravni na čitavom prostoru Bosne i Hercegovine, a kako će biti jednakopravni ako ključnim institucijama koriste i ovladavaju jedan narod u korist samo jednog naroda protiv dva naroda. Evo sad možemo očekivati znači i političke progone i sve druge aktivnosti koje nisu primjerene demokratskom sustavu, odnosno moramo tražiti što se to ne dogodi. Opravdavate li na neki način i na koji način sadašnje funkcionisanje, odnosno nefunkcionisanje državnih vlasti koje je uzrokovano odlukom predstavnika? Apsolutno ne. Znači ja zagovaram i tražim da se sjednemo za stol, da razgovaramo, što sam na početku rekao, podupirem svaki dijalog jer ova država može funkcionirati samo na dijalogu i usuglašavanju i dogovorenim rješenjima sva tri konstitutivna naroda, odnosno predstavnika konstitutivnih naroda koji dobiju legitimitet na izborima. I to smo stalno ponavljali, ja kao dopredsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine i čitav HDZ BiH, govorimo znači da svak onaj koji pobjedi unutar bošnjačkog srpskog naroda su partneri HDZ-u BiH za funkcioniranje države, jer jednostavno takav je Ustav, takav je Dejtonski mirovni sporazum, takav je Vašingtonski mirovni sporazum. Prema tome, mi nemamo tu nikakvih kalkulacija, nama prvenstveno odgovara pravna država, odgovara nam potpuno pravnost konstitutivnih naroda. E sad je drugi problem što imamo devijacije jednog po drugog naroda u tom smislu da se želi ostvariti dominacija ili na prostoru entiteta ili u čitavoj državi i onda moramo to na neki način pomiriti i mogu reći da su Hrvati kohezioni faktor ove države, međutim, očito da mnogi to ne razumiju, pa onda i smatraju ili tiketiraju kao neprijateljima države, ma što rekli, a evo zašto se Hrvati bore, da mogu birati svog člana predstavništva, da mogu birati svoje predstavnike u Domu naroda i to nekome smeta i to neko smatra neprijateljstvom prema Bosni i Hercegovini. Onda vidimo da imamo problem s druge strane, ne u Hrvatima, nego s druge strane kome to smeta. Znači smeta onima koji žele ostvariti unitarnu državu kako bi napravili po mjeri jednog naroda ili jednog čovjeka jedne stranke, apsolutno na tom putu HDZ i Hrvati u Bosni i Hercegovini su prepreka, kao i bilo kakvoj disoluciji ove države, jer nama odgovara, znači kao najmalobrojnijem konstitutivnom narodu, odgovara pravna država, odgovara red i zakon i samo to mi i težimo. I kako sada pomiriti te tri strane kada imamo tri različita stanovišta, nikako da neko načini nekakav korak da bi se jednostavno, ako ništa, uradio barem jedan korak. Imamo dogovore, razgovore, pregovore, planove da će se to sve riješiti, međutim godine prolaze, mjeseci prolaze. Da. Generacije i generacije prolaze. Upravo to je onaj problem koji sam malo prije spomenuo, unaznati samo da nije bilo ni pravedno dejtonsko rješenje. Znači smo dobili ravnopravnost tri konstitutivna naroda, a u suštini nisu ravnopravni, jedan narod ima entitet, a druga dva naroda u jednom entitetu. Znači to smo tri entiteta, sve bi bilo riješeno, odnosno sve bi lakše rješavalo u međusobnim odnosima, ne bilo ovih trvenja i borbe koje će prevladati u određenom entitetu. Tako da s te strane mislim da nije dobro rješenje. Međutim, opet ponavljam, imamo postojeće rješenje. U okviru postojećeg rješenja moramo tražiti, svi zajedno sjesti za stol, tražiti rješenja kako provesti ovih 14 zahtjeva koje je postavila Europska unija, moramo tražiti rješenja kako riješiti naše odnose međusobno, znači mi ne možemo prihvatiti da nam neko krade tri puta člana predsjedništva, a onda kaže da bi nam vratili ono što su ukrali, dajte nam nešto što imate sad i kod sebe. Apsolutno neprihvatljivo, apsolutno nekorektno i apsolutno ruši povjerenje između naroda i naravno da onda i Hrvati moraju tražiti rješenja kako vratiti se u poziciju ravnopravnog konstitutivnog naroda, ali svjesni smo da je promjenom Ustava Federacije Bosne i Hercegovine od strane visokog predstavnika, da su Hrvati, da im je oduzeta ta ravnopravnost u federaciji, a onda sad se traži evo da mi sami pristanemo da budemo nacionalna manjina. Apsolutno neprihvatljivo i to mislim da niko normalan kao predstavnik hrvatskog naroda neće prihvatiti. Tu se dakle opet nekako vrti priča oko tog trećeg entiteta i oko krađe članova, odnosno glasova za člana predsjedništva. Šta znači legitiman predstavnik Hrvata u predsjedništvu Bosne i Hercegovine?
Pa koji svako legitimni predstavnik, znači vas ne može na sudu predstavljati neko koga vi ne ovlastite. Znači hrvatski narod i srpski narod i bošnjački narod treba izabrati svog predstavnika u predsjedništvo. Predsjedništvo i je tako zamišljeno, znači poslije strašnog, nepotrebnog i da ne kaže kakvog rata, nepotrebnog apsolutno, je napravilo instituciju na najvišoj razini države kako bi vratili povjerenje jednih u drugih, kako bi na najvišoj razini dogovarali svoje odnose i zajednički dogovarali vanjsku politiku i upravljali oružanim snagama. Pogledajte sad, znači imamo 2:1. Je li to dobro za Bosnu i Hercegovinu? Prvo što je to suprotno Daytonu, drugo što ste na neki način ponižavate i varate jedan narod, to je hrvatski narod, znači imamo sad 2 bošnjačka predstavnika u predsjedništvu i to nije donijelo stabilnost Bosni i Hercegovini. Naprotiv, to je totalno destabiliziralo Bosnu i Hercegovinu i vidimo na koji način. Znači čim imate tu mogućnost da vi nekog preglasavate, a opet s jedne strane, apsurdno je, kažem, da sad imamo 3 člana predsjedništva da budu sve 3 iz jednog naroda, što će nam 3 onda? Znači, zbog toga je uspostavljeno 3 člana predsjedništva da svaki narod na najvišoj razini ima svoga predstavnika, oni koji autentično predstavlja interese tog naroda. Ne može neko objašnjavati svim Hrvatima u Bosni i Hercegovini da griješe, da ne znaju što hoće, da im to ne treba, da imaju neka bolja rješenja, mislim, to je stvarno ponižavajući. Ako želimo graditi suživot, a mislim da nemamo druge alternative, odnosno da nema alternative tome, onda moramo sjesti za stol, reći da svaki ima pravo izabrati svoje legitimne predstavnike, a s druge strane tih mjesta u ustavima koji su predviđena za predstavnike konstitutivnih naroda vrlo malo, uglavnom su to znači riješena mjesta po načelu građanskog izbora, svi zastupnički domovi, sve skupštine kantona, sve općinska vijeća, sve gradska vijeća, sve se biraju po građanskom modelu i onda imamo jedan broj mjesta, to su domovi naroda, to je tročlano predsjedništvo i još neki izborno povjerenstvo i tako dalje, gdje se ide znači po nacionalnom, odnosno ključu koji je na sličan način korišten i u Savezu komunista prije rata. Na tome nije to slučajno uspostavljeno u Savezu komunista da bi se uspostavilo ravnoteža jedno povjerenje. Znači neko sad ruši to povjerenje, stvara jednu idealiziranu sliku države u kojoj želi da živi, neku mislim ima povijesnu ulogu i onda ruši sve odnose među narodima. Međutim, ne može država biti sretna ako je država nesretnih naroda, a pogotovo nesretnih žitelja koji u njoj živi. Ko ruši tu povjerenje? Ima li tu visokog predstavnika prošlog možda? Rekli ste par puta da niste bili zadovoljni njegovim radom. Pa vidite, evo, mogu samo nabrojati 2 primjera. Znači, visoki predstavnik Incko je 17.3.2011. godine donio odluku o suspenziji odluke izbornog povjerenstva, središnjeg izbornog povjerenstva Bosne i Hercegovine, o poništavanju izbora predsjednika do predsjednika federacije i vlade federacije. Visoki predstavnik poništio odluku središnjeg izbornog povjerenstva i omogućio, znači, da oni koji su nezakonito izabrani da obnašaju vlast 4 godine. Znači, to je totalno rušenje pravnog sustava. Znači, to je radio visoki predstavnik, bez ikakve odgovornosti. I drugo, znači, 2 dana pred odlazak donese zakon koji je samo napravio tenzije u državi. Znači, on je trebao i morao znati, no što se uvijek kaže kad se neko objašnjava šta je počinio, znači, trebao je i znao je da će taj zakon proizvesti sukobe u državi, da će destabilizirati odnose, bez obzira koliko on imao dobru namjeru. Znači, ako nisi to uradio u tih godina tolike ogromnog novca koji je odnio iz ove države, koji je zaradio na ime ove Bosne i Hercegovine stvarajući tenzije u državi, a ne rešavajući krizu, onda apsolutno neprihvatljivo da kažemo da je visoki predstavnik dobra pozicija u državi Bosne i Hercegovine, da je dobro došao i tako dalje. Ja očekujem da novi visoki predstavnik neće raditi. Kako je njegovo breme? Šta je ovo nasljeđeno koje je zatekao? Znači, 2 dana pred odlaska stari visoki predstavnik je totalno napravio kaos u državi, i vidimo na koji način. Jasno, sad vrati se na početne pozicije veoma teško i onda će trebati puno vremena da riješimo taj problem koji neko iz hira ili nekog drugog razloga, ja ne znam, ali teško objasniti zašto neko bi iz čista mira donio tako nešto. Možemo nagađati da je korumpiran, da je u tom bio stanju neuračunljivosti ili bilo šta drugo, ali međutim, nema nikakve logike. Znači, 2 dana, da on donio prije 3 godine, pa nekako bi razumio. Međutim, 2 dana pred odlazak i napraviti takav kaos u državi, da novi visoki predstavnik, možemo reći pod navodnim znacima, ni kriv ni dužan, dođe u jednu totalnu situaciju u kojoj ga, evo, jedan entitet, jedan narod ne priznaje da je izabran legitimno, legalno. Mi smatramo da nam uopće ne treba visoki predstavnik, nego treba nam pomoć moćnih država svijeta da postignemo dogovor i kompromis oko ključnih pitanja, ih sad ne ponavljam, izborne reforme i ovih odnosa konstitutivnih naroda. I onda je jasno da breme to visokog predstavnika koji je došao na novo je veoma teško i njemu otežava ovo funkcioniranje koje bi trebalo neki način da bude zadnji visoki predstavnik u Bosni. Mi smo više puta u posljednjih koliko sedmica da se novi visoki predstavnik poziva da koristi bonska ovlaštenja, on tu nekako suzdržano sve komentariše. Očekujete li da će se to i desiti?
Pa vidite, ne znam koja bi bila svrha. Sva bonska ovlaštenja koja su korištena, mislim da su urušila pravni sustav, suprotno ustavima, suprotno zakonima ove države, i ako međunarodna zajednica, evo, koja može na kraju da postigne konsenzus oko tog pitanja, ako želi još uvijek da ima bananu državu na Balkanu, a to je banana država ako neko jedan čovjek može svojevoljno bez ikakve odgovornosti mijenjati zakone, kažnjavati, oduzimati ljudska prava, onda mislim da smo u velikom problemu. Mislim da nam trebaju svi prijatelji Bosne i Hercegovine pomoći prvo da rješavamo unutarnje, znači pomagati nam u jednom dijalogu i postizanju konsenzusa i dogovora oko ključnih pitanja, a s druge strane mislim da nam treba pomoći da ispunjamo uvjete na putu ka europskim integracijama i na taj način da stvorimo puno bolje uvjete za život u Bosni i Hercegovini, na što je to danas. Kažete nam, šta je sa vladom i vlasti u stvari u federaciji? Imamo vladu koja funkcioniše, to je sigurno u tehničkom mandatu, imamo u vladi federacije tri ministra manje nego što bi trebalo, o formiranju vlade se uopšte i ne govori, imamo premijera kome se sudi za aferu respiratori. Kako je stanje sa političkom scenom u federaciji? Najbolje ste pisao. Mogli bi sad dodati još puno toga. Imamo direktora ravnatelja federalne uprave i policije koji suprotno zakon obnaša tu dužnost već više od 2 godine. Imamo federalnu televiziju koja potpuno radi izvan zakona nekih 15 godina. Imamo puno toga još što je potpuno nelogično. Znači, a to je sve problem zato što nemamo političkog dogovora. Da imamo politički dogovor, da imamo partnere koji mogu imati većinu i u jednom i drugom domu parlamenta federacije, se ovo bilo rješivo. Mi od ne znam ja, zadnjih 2-3 godine uopće nemamo većine u domu naroda. U zastupničkom domu isto tako, skuplja se od točke do točke. Znači, mi smo u jednom, da kažemo, u političkoj krizi iz koje proizlaze ovi svi problemi. Znači, kad narušite povjerenje između naroda, kad svojevoljno ili samovoljno donosite odluke kao što je ravnatelj policije, onda se to javno kaže da se ne smije dati Hrvatima upravljanje specijalnom postrojbom federalne uprave policije, onda se Hrvati zapitaju, a kako to sad neko upravlja postrojbom specijalne policije? Onda se zapitamo kako sad neko upravlja obavještajnom službom, kako sad neko upravlja izbornim povjerenstvom, kako sad neko upravlja i svim takvim primjerima koje imamo. Odnedavno i tužiteljstvom i sudom Bosne i Hercegovine, onda normalno moramo tražiti rješenja. Moramo svi tražiti rješenja u korist Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina jest država ravnopravna tri naroda. Ako to nije, onda neko radi protiv države. Taj koji negira pravo jednom konstitutivnom narodu da bude ravnopravan, da bira svoje legitimne predstavnike, on urušava ovu Bosnu i Hercegovinu i vjerojatno, ne mogu drugačije protumačiti, da misli da iz te ruševne na takav način može napraviti nešto bez velikih potresa, neku imaginarnu državu koju zamišlja pod plaštom građanske, u stvari da bila sasvim nešto drugo po njihovim mjerilima. Ko sada ima većinu u federalnom parlamentu? Sad sam vam rekao, nema nikom. Formalno to znači SDA i HDZ, Bosna i Hercegovina, u Domu naroda nemao nikako. Znači SDA, već ne znam, imali 5-6 zaslanika u Domu naroda. Znači, faktički 5-6 izaslanika SDA, prosto stalno mijenja sastav, neko prelazi, odlazi i tako dalje, ali očito da SDA izgubio, mislim, više od pola izaslanika u Domu naroda, da HDZ sa svojih 13 možemo napraviti nekih 20 ruku, gdje su nam još 10. Na tome, znači, politička kriza izgledala na takav način, s druge strane, Stranka demokratske akcije nije zainteresiran za novu vladu, jer očito je znači da odnos predsjednika Stranke demokratske akcije prema postojećim, sadašnjim gospodinu Novalču, predsjedniku vlade federacije, je takav da ga želi ponovo kandidirati na mjesto predsjednika vlade, a to ne može uraditi dok teče ovaj sudski postupak. Prema tome, jasno je da... To samo odgovlači da... Pa mislim da će, kako je gospodin Bakić Izetbegović najavio u javnosti, da su ovladali tužiteljstvom i sudom, da će to vjerojatno završiti oslobađajućim presudama, ali evo, ono što je izišlo do sad u javnost, jasno upućuje šta se događalo u toj aferi. Kad smo kod pravosuđa, to je jedna također od rak rana našeg društva. Imamo prije nekoliko dana i smjenu glavne tužiteljke Gordane Tadić. Ona je samo jedna u nizu tužilaca koja nije završila svoj mandat. Gdje je problem sa pravosuđem? Pa čini mi se da puno više bi trebali posvetiti pozornosti neovisnom pravosuđu i pravnoj državi, što stalno ponavljam, osigurati da suci, tužitelji budu potpuno neovisni od bilo čijeg utjecaja, a vidjeli smo kroz ovaj proces disciplinskog postupka koji se vodio i protiv predsjednika suda i protiv glavne tužiteljice, da su znači članovi povjerenstva sastajali se sa direktorom obavještajne službe u zgradi Stranke demokratske akcije, to jasno ukazuje. I vidite sad, raspravlja se javno šta će član drugostupanjskog povjerenstva u zgradi SDA, a javno se ne spominje zašto će direktor obavještajne službe
jer to znači stranačka obaveštajna služba i ono što je problem u državi. Zato ja kažem da razumijem neke poteze, ne odobravam, nego razumijem, znači neke poteze u zaštiti od ovladavanja svim institucijama strane jedne stranke. Gospođa Tadić se spočitava da nije ispoštovala u stvari procedure za koje se na nekim mnogim nižim nivoima također ne poštuju, što su izjavili mnogi tužioci. Je li to u stvari zaista problem zbog kojeg je ona smijenjena? Vidite, ja nisam pravni ekspert, očito je znači hajka koja se vodila ranije i protiv VSTV-a i protiv glavne tužiteljice, a ona ima uporedo i disciplinski postupak protiv predsjednika suda. Ja nisam, da kažem, pravni ekspert, ono što sam kroz medije pročitao, jasno se vidi znači da predsjednik suda je svemu dopušteno, a isto tako da se sastao u nepriličnim kontaktima sa optuženom osobom u istom procesu, opet direktor obavještajne službe po nekim zgradama, onda nikakve sankcije nema ni za jednog ni za drugog, a onda tužiteljica koja je postupala, kao što vi kažete, što mediji kažu, ja nisam involviran u te procese, na sličan način kao što postupa i tužitelji na nižim razinama i da ona sankcionirana. To su oni sami izjavljivali. Najoštrije, a onda pogotovo interesantna i nedopustivo da u VSTV-u glasaju se jedno nacionalno za smjenu, što naravno opet ruši povjerenje običnog stanovnika, običnog žitelja Bosne i Hercegovine. Ako smo se podijelili po nacionalnim šavovima, onda gubimo totalno povjerenje, pogotovo kod ovih osjetljivih stvari i evo vidjet ćemo, pokazat će vrijeme na koji način će raditi i tužiteljstvo i sud Bosne i Hercegovine, što jako zabrinjava, jer mislim da je to urušavanje pravne države. U jednom intervjuu ste rekli da čini mi se SDA želi da na ovakav način spriječi procesuiranje kriminalnih i tako nekih drugih afera. Na što ste tu mislili? Neke konkretne... To sam pročitao u medijima. Znači, u mediji sam pročitao da gospodin Bakir Izetbegović izjavio da će ubrzo vladati tužiteljstvom. Ovo sastajanje u zgradi SDA ne može biti bez znanja SDA i sa disciplinskim tužiteljima i tako dalje. Jasno se kroz medije vidi kom je blizak od tužitelja i tako dalje, a trebala bi napraviti neovisno pravosuđe. Jasno to upućuje na to da se želi ovladati. Iz razloga, pa čuli smo i onaj snimak, znači na kojem je glavna tužiteljica suspendirana i druga sudionica tog snimka koji smo slušali, dugo traje, pa oduzme puno vremena, ali vidjeli smo tamo, znači da treći sudionik je sasvim normalno, upravlja obavještajnom službom koja se može lako zlouporabiti i nedopustivo je, znači da na tom mjestu bude osoba koja ima bilo kako, evo da kažem, situacije koje su nabrojali, a ovo što u javnosti procurilo, znači ja nemam druge informacije osim što vidim preko medija, apsolutno nedopustivo. Ustavni sud Federacije, kakvi tu problemi vladaju? Upravo što sam rekao malo prije, znači nepostojanje političkog dogovora, mi smo Komisiju za vrijednosne papire, da ne kažem, 3 godine čekali da parlament donese odluku, opet na kraju je oporba dala glas zbog, da kažem, pritiska javnosti i velikih poduzeća koji su tražili rješenje imenovanja Komisije za vrijednosne papire, jer su trpili ogromne štete. Znači, bez oporbe to se ne moglo usvojiti. Normalno da bi se sad moglo dogoditi jedna blamaža kandidata za Ustavni sud, da bilo koga predložim, jer evo je to, procedura je znači jasna, ja imenujem suglasnost potpredsjednika, onda daje suglasnost Dom naroda, a rekao sam malo prije, znači, evo, da kažem, partneri u vlasti, SDA i HDZ imaju 20 ruku, tako da 10 još nedostaje, onda bi mogli dobiti da imamo selekciju, još opet jedno nacionalno izbor i tako dalje, što bi dodatno narušilo povjerenje, a opet bez političkog dogovora, bez političkog povjerenja, teško ući u takvi proces. Vidite li vi tu neku svjetlu tačku, uzimajući u obzir sve ovo što ste naveli? Rekli smo na početku, znači svjetla točka, ova jedna diplomatska ofanziva, dovođenje za 100 svih. Domaća ili ovako sa strani prvenstveno, pa vidite, moramo biti jasni i otvoreni. Nažalost, mi smo još uvijek država koja najviše ovisi o mišljenju velikih, da kažemo, država, evo i da kažemo Sjedinjene Američke Države koje su omogućile i Washingtonski i Daytonski sporazum, znamo kako su ti sporazumi potpisani. Sretni smo zbog toga da je završen rat na taj način, međutim, puno toga kasnije mislim da nije bilo u tom smjeru stvaranje jednog pozitivnog ambijenta, jednog ravnopravnosti, uvažavanja prava svakog naroda, svakog pojedinca, stvaranje pravne države i tu nam je šansa. Znači, trebamo iskoristiti je i ovih dana narednih, nadam se da se neće ovi međunarodni predstavnici umoriti, da će ići do rješenja koja su kvalitetna, a ne samo da bude bilo kako rješenje. Jer nama trebaju kvalitetna rješenja, jer svjedoci smo znači da ona rješenja koja nisu kvalitetna, kratko traju, onda sam stvori još veće probleme. Očekujete li da, evo, da kažem tako, stranci ili pod navodnicima dođu sa već unaprijed pripremljenim nekim papirima i rješenjima?
Pa oni stalno ponavljaju, to ste vi vidjeli, znam koliko sam u medijima to prenijeli, oni ne donose konačna rješenja, oni potiču na razgovor, dogovor, oni su spremni pomoći u medijaciji i ja se nadam da će tako i ostati, jer prvenstveno ovo je naša država, mi u njoj živimo i mi trebamo biti spremni donositi odluke na dobrobit svih naroda i svakog pojedinca. Koliko su, uzimajući u obzir sve relevantne političke aktere koje i vi narodno poznajete, koliko su spremni na kompromise zarad dobrobiti ovog društva u kome u stvari i naroda koji ih je na kraju krajeva izabrao? Pa vidite, pokazuje ovo vrijeme koje je iza nas da nisu baš spremni na kompromis, odnosno da se nastoji vidimo svi. Da potači ovaj kriza, kako bi neko u toj krizi isprovocirao nekoga drugog, onda tražeći reakciju od međunarodne zajednice da kazi ovoga. Sad pogledajte apsurda, znači mi zajedno živimo u ovoj Bosni i Hercegovini kao predstavnici konstitutivnih naroda i pojedinaca, građana, žitelja, i onda sad ja tražim da vas neko kazni otuda, jer sam, ja mislim da treba vas kazniti. To je apsolutno neprihvatljivo ponašanje. Znači, to je ono kod djeca u školi. Učiteljice, molim vas, kazniti, on je bio, nema nas, kako je tam po stolu, čemu pričamo. Koliko to pokazuje neku političku nezrelost koju imamo? Neozbiljnost, nezrelosti, znači da imamo državu, to je, po mom mišljenju, rad protiv ove države. Ko voli ovu državu, poštovat će njezin pravni sustav, njezin ustav, a on je definirao jasne odnose i samo trebamo to, znači, u praksi provesti da nema krađe člana predsjedništva, da biraš drugog člana predsjedništva iz reda kao bošnjačkog predstavnika, da omogućimo da ravnopravno imamo pristup svim institucijama i na mjestima tamo gdje pripada narodu da bira svog legitimnog predstavnika, to treba omogućiti. Nikakva tajna nije, nikakav nije zahtjev, nikakvo nije nešto novo, nego samo mogućnost da funkcionira ova Bosna i Hercegovina. Gospodine Čavara, imali smo prije nekoliko dana izvještaj Europske komisije koji je našu zemlju svrstao na posljednje mjesto kada je u pitanju napredak po bilo kom osnovu europskih integracija. Evo, prije nekoliko dana objavljen indeks vladavine prava i tu smo također pali, čini mi se, ako sam dobro zapamtio, oko 75. mjesta od 140 zemalja koji su učestvovali. Čitava politička klima u kojoj se nalazimo, ovi svi nekompromisi, nespremnost i bilo kakvih ustupanja da bi se krenulo korak naprijed, nas samo odlače što dalje i dalje. Da. Upravo to pričamo čitavo vrijeme. Znači, nažalost, ti brojevi mene puno ne interesiraju. Najvažnije je kako ljudi žive ovdje. Znači, moramo biti svjesni da puno žitelja Bosne i Hercegovine sve teže živi svaki dan. Imamo najava da će nam inflacija pojesti ono malo što ima većina ljudi koji ispod prosjeka. Znamo koliko umirovljenika, preko 220 tisuća ima minimalnu mirovinu. Znači, kako preživjeti sa tim minimalnim mirovinama u kojima ne očekujemo neki veliki rast. Rast mirovina može se ostvariti većim zapošljavanjem, većom proizvodnjom i tako dalje, a vidimo da sve se manje i sve teže to se radi. Vidimo da sve složeniji su politički odnosi koji opet plaše ulaganja u Bosni i Hercegovini. Tako da moramo iskoristiti iz toga, jer ono što projekcija i po pitanju demografske situacije u Bosni i Hercegovini, mi ćemo za 20-30 godina biti država staraca, tek onda ćemo doći u probleme funkcioniranja fondova mirovinskog, zdravstvenog i tako dalje. Kako ćemo onda riješiti? Hoće li onda biti bitno, hoće li biti, ne znam, i obavještajna služba pod kontrolom SDA ili tužiteljstvo i sud i tako dalje? Mislim da je to apsurdno. I svi oni koji naivno nalete, evo, Marinko Čavara, neprijatelj bilo koga, je glupost. Znači, pogledajte ko će vam pomoći da bolje živite, ne da li pripada vašem narodu ili nekom drugom, nego ono što radi, što govori, kako na koji način želimo napraviti ovu državu u Bosnu i Hercegovinu. Mi nismo za državu u Bosnu i Hercegovinu kako po mjeri samo jedne osobe, jednog naroda. Mi smo za državu u Bosnu i Hercegovinu koja je definirana i u Daytonu i u Washingtonu. Na takav način mislim da možemo biti veoma uspješni, jer ova zemlja prebogata ljudima, sposobnim, i to sve pokazuje gdje god odu, naši ljudi uspiju. Samo još, evo, za kraj još nemamo mnogo vremena da se vratimo na taj europski put. Onih 14 prioriteta o kojima smo govorili posljednje dvije godine, njih više niko i ne spominje. Pa tko će spominjati ako se, znači, radi o temeljnim pitanjima funkcioniranja države, znači, u kojem vidimo da faktički institucije ne funkcioniraju, da odluka Skupštine Republike Srpske, znači, iz svih stranaka, ne samo vladajućih, nego svih stranaka, da neće sudjelovati u odlučivanju dok se ne razriješi neka pitanja. Jasno da je to pozicija Republike Srpske, da će zaštititi entitet Republiku Srpsku iz razloga što neko vladava državnim institucijama i da će preko tih državnih institucija uništiti ono što su dobili u Daytonu. Ja to potpuno razumijem. Ne opravdavam, ponavljam, ne opravdavam, razumijem. Na tome moramo vratiti na neki način, nemoguće vratiti na početak, ali moramo se vratiti za pregovarački sto s ciljem da nam bude svima dobro. Sada kad govorite, evo, danas je sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, prije, evo, baš pred početak emisije stigla informacija da je opozicija napustila zasjedanje, da je u stvari i upitno ono sve o čemu će se danas i glasati na sjednici.
Pa evo, vidjet ćemo kakav će biti raspet. To ništa ne mijenja u štiči, to još tam dodatno usložljava političku situaciju. Jasno je svjedoci smo da su u ime domova, doma naroda i Zaćkog doma gospodin Izetbegović i gospodin Zvizdić poslali pisma na ne znam nija koliko adresa, opet zlouporabom pozicije, znači oni su tamo kao spikeri, nisu oni koji stvaraju svoje stave da promoviraju u svijetu i da traži neke reakcije, i pogotovo što su tamo nazivali, ne znam ja, ružnim imenima, jasno tu dodatno usložljava situaciju. Mi moramo, znači, opet kažem, voditi računa da je ovo složena država i da ne možemo provoditi samovolju, nego moramo uvijek voditi računa da li će naša reakcija povrijediti nekoga, stvoriti, da kažemo, jedno nepovjerenje, nego moramo više raditi na stvaranju povjerenja, a kad imamo povjerenje, onda svaki dogovor je moguć. Spomenuli smo kratko vladu federacije. Kakvu imate komunikaciju sa premijerom Novalićem? Koje mjere, ili postoji li u stvari bilo kakve mjere koje vlada federacije pokušava ili planira da sprovede, baš u smislu ove što ste spomenuli, inflacije, poskupljenja koja su vrlo očigledna, evo, najizglednije se spominje i poskupljenje struje, što je apsolutno za stanovništvo ogroman udarac. Pa vidite, mi što tiče električne energije, danas smo raspravljali u parlamentu da ćemo ovih godina 2020. neke doći u veoma veliki problem nedostatka energije, odnosno električne energije u Federaciji Bosne i Hercegovine, i da se tad projektiralo i planiralo kad trebaju doći do remonta blokova termoelektrane Tuzla i Kakanj i tako dalje, da se tad već krenulo u aktivnosti bloka 7. Vidjeli smo kako je doživjelo sudbinu ova investicija, odnosno sporazum sa kineskim partnerima iz kojeg su, znači, projekta povukli svi zapadni dobavljači opreme. Jasno da je to u velikom problemu, na koji način to reći. S druge strane, imamo Evropu koja će uvesti neke sankcije za prljavu tehnologiju, to je opet termoelektrana. Jasno da smo u velikom problemu, a s druge strane, kakva je komunikacija mene i gospodina Novalića, to se moglo vidjeti iz one prepiske koje je objavilo, ne znam ko je objavio, mediji su objavili, koji mi je učinio dostupnima, to ne znam. Ona komunikacija koju Fadil Novalić svaki dan ima, znači nigdje ne postoji u porukama predsjednika federacije. Hvala vam lijepo, gospodine Čavara, predsjedniče federacije, što ste nam došli. Evo, nadam se da će biti prilike da ja još koji put dođete da pričamo. Mnogo je tema o kojima se mora razgovarati. Hvala još jednom. Molim.